rušitelji ustavno-pravnog poretka i šutnja odgovornih. Više puta sam javno izjavljivao da je u Republici Hrvatskoj srušen ustavno-pravni poredak i uspostavljena vlast ustava i zakona. Čak ni kurtoazno me nitko od kolega pravnika nije demantirao i rekao da je to neistina, da uznemirujem javnost i da širim lažne vijesti. Nitko. No veći broj kolega, odvjetnika, sudaca, pravnika u mirovini, nazvao me, slao poruke i na druge načine potvrdio moje teze. To daje nadu da su pravnici, osobito odvjetnici i suci, bude i da dolazi vrijeme istine. Hrvatski sabor kao prvi asistent u rušenju ustavno-pravnog poretka. Hrvatski sabor prema članku 81. Ustava donosi akte kojima izražava politiku Hrvatskog sabora, te među ostalim donosi strategiju nacionalne sigurnosti, nadzire rad vlade i drugih nositelja javnih dužnosti odgovornih Hrvatskom saboru. Prema članku 92. Hrvatski sabor može osnivati istražna povjerenstva za svako pitanje od javnog interesa. Dana 11. ožujka prošle godine ministar zdravstva je nezakonito proglasio epidemiju. Prema stajalištu Ustavnog suda izraženom u većem broju odluka, odluka o proglašenju epidemije nije ni opći ni pojedinačni akt. Odluka nije objavljena u Narodnim novinama. Usprkos svemu tome, ta odluka je mjera svih mjera i zakon iznad Ustava i zakona. Od sabornika svašta čuje, ali nikada nije na dnevni red stavljena korona kao tema. Sabor nije prikupio podatke o mjerama, o njihovim učincima i štetnosti. Sabor nije raspravio dobrobit i štetnost maske na naš društveni, psihološki i fizički život. Sabor nije raspravljao pouzdanost PCR testa i njegovu štetnost. Sabor nije raspravljao zlobit na ekonomski život donijetih mjera. Koliko smo izgubili u financijama, radnim mjestima, porezima, razvoju, kulturi? Sabor sramotno šuti. Kome treba takav sabor? O ključnim temama ne smije raspravljati. Je li Ustavni sud obavio svoju ustavom određenu dužnost? Pogledajmo što o tim dužnostima kaže Ustav, a što je radio Ustavni sud. Ustavni sud prema članku 129. prati ostvarivanje ustavnosti i zakonitosti, te o uočenim pojavama neustavnosti i nezakonitosti izvješćuje Hrvatski sabor, a istu formulaciju ponavlja i Ustavni zakon o Ustavnom sudu. Već smo 19 mjeseci izloženi razno raznim mjerama. Te mjere su takvog obima da zadiru u cjelokupan život, te se otežano ili nikako ne ostvaruju mnoga ljudska prava i slobode. Nažalost, Ustavni sud nije našao za shodno pratiti to ostvarivanje ustavnosti i zakonitosti u ovim COVID prilikama. Tvrdnje iz nekih odluka koje su donijete po prijedlozima za ocjenu ustavnosti mjera su vrlo površne. Svode se na to da su mjere razmjerne opasnosti. Međutim, Ustavni sud nigdje eksplicitno ne procjenjuje ni opasnost ni mjere. Ustavni sud nije vagao s jedne strane opasnost od bolesti COVID, a s druge strane same mjere i njihov učinak na zdravlje ljudi. Mnogi stručnjaci su upozoravali na štetu na psihičko zdravlje ljudi, posebno djece i mladeži. Meni su osobno poznata i neka samoubojstva djece izazvana upravo mjerama. Dječje psihijatrije kod nas i u svijetu su prepune. Propast niza poduzetnika i učinak na njih i njihove živote i obitelji su tabu teme. Nepružanje medicinske zaštite i odgađanje odlaska liječniku zbog sustava zlostavljanja koji morate proći da biste došli do liječnika, niko ne pokušava izmjeriti. Sve skupa, Ustavni sud ima ustavnu mogućnost, a ja smatram da je imao i dužnost sve ovo i mnoštvo drugog izvagati. Pa nakon takvog vaganja trebao je u pojedinim odlukama temeljem precizne vage donijeti svoje odluke. Osim toga,
morao je pojačano pratiti ostvarivanje ustavnosti i zakonitosti, te o uočenim pojavama neustavnosti i nezakonitosti izvijestiti Hrvatski sabor. Očito smo u izvanrednom stanju, pa ako i nismo u izvanrednom stanju, sigurno smo u izvanrednim okolnostima. Pa je i budnost sudaca, Ustavnog suda, ali i ostalih sudova i drugih društvenih aktera koji moraju bdjeti nad ustavnošću i zakonitošću, morala biti pojačana. Donošenje lakonskih zaključaka bez dubinskog ispitivanja same stvari štetno je za hrvatski narod i hrvatsku državu. I predsjednik Republike nije štitio Ustav. Valja primijetiti da je predsjednik Republike više puta isticao da bi trebalo završiti s mjerama, da je cjepivo dostupno i da su mjere besmislene. Međutim, ni on nije izvršio svoju dužnost prema Ustavu. Prema članku 94. Ustava Republike Hrvatske, predsjednik Republike brine se za redovito i usklađeno djelovanje, te za stabilnost državne vlasti. Dok prema članku 102. može predložiti vladi da održi sjednicu i razmotri određena pitanja. Predsjednik nije postupio pošteno, te njegove riječi i djela nisu sukladne. Mogao je predložiti da vlada raspravlja temeljito uz prethodnu pripremu o svemu onome što je naveo. Uz to, mjere uistinu mogu narušiti stabilnost države. Junaci i kukavice COVID vremena. Na kraju treba istaknuti da određeni broj ljudi u zdravstvu i socijalnoj skrbi odbija testiranje na COVID. Ovi ljudi su naša savjest. Što je to tako snažno da ti ljudi ustraju već 20 dana u svom naumu? Svakodnevno dolaze na posao. No na njihovim radnim mjestima, na vratima njihovih ustanova, ih dočekuju razno razne neovlaštene osobe s pitanjem o njihovom zdravstvenom stanju. I ne dopuštaju im ući u zgradu. Zar je ovo društvo toliko tvrdo da im ti ljudi nisu važni? Zar nitko nema tko će ih pitati zašto to radite? Zar ste voljni izgubiti radno mjesto zbog toga? Srećom imamo jednog biskupa koji je jako senzibilan na patnje ljudi. Vidjeli smo prije nekoliko dana njegov pravedni krik kojim je zaštitio napaćene migrante koji su u šumi zalutali i tako izgubljeni naletjeli na okrutnu hrvatsku policiju. Ti bezdušni policajci su ih namlatili, tako kaže provalnica u tuđe stanove, a naš biskup joj bjanko vjeruje. Tada je hrabro istupio pravdoljubivi biskup i kao maglu rastjerao te nepravde. I gle čuda! Njegovi vjernici ga očekuju pred bolnicama i centrima za socijalnu skrb. Imaju prigovor savjesti. Ne žele se izlagati gaženju njihovih prava i sloboda. Ne žele dopustiti gotovo svakodnevno opasno i ponižavajuće čačkanje po njihovim nosevima. Ne žele biti diskriminirani, a našeg biskupa nema pa nema. Njihova savjest mu nije važna. Njihova prava i slobode nisu mu važne. Njihova socijalna sigurnost i sigurnost njihovih obitelji odjednom postaju nebitni. Srećom, taj biskup nije sam. Ima podršku svih kolega u Hrvatskoj biskupskoj konferenciji. Oni će suze liti i pozivati budimo odgovorni, uredno nam podmećući neodgovornost. Njihova odgovornost je odgovornost noja. Njihova šutnja je šutnja u kojoj će vjerojatno kamenje progovoriti. No, oni to neće vidjeti. Glave su duboko zakopane, a judine škude slatko zleckaju.